U Sisačko-moslavačkoj kronici ovoga tjedna donosimo alarmantna demografska slika Sisačko-moslavačke županije, poznati dobitnici priznanja Velike Ludine, ulaganja u dječja igrališta u Kutini. U Sisačko-moslavačkoj županiji i dalje je više osoba koje su se s njenog područja odselile nego što ih je u nju došlo živjeti. Tako je tek 1208 osoba koje su se lani doselile u Sisačko-moslavačku županiju gotovo dvostruko manje od broja osoba koje su županiju napustile. Od 1998. do 2016. tako je iz Sisačko-moslavačke županije iselilo ukupno 48.157 osoba, dok se doselilo njih 34.619. Ohrabrujuć nije ni podatak kako je lani na području županije umrlo 2.368 osoba, stoga je demografska projekcija više nego zabrinjavajuća. Ja sam govorio o 2030. godini da će u županiji biti gotovo 50.000 stanovnika manje. Ali sad najnovija istraživanja, dakle 2051. godine, će biti otprilike 79.000 stanovnika u županiji. 79.000, dobro ste me čuli. Po popisu stanovništva 2011. mi smo imali 172.500. Dakle, gotovo 100.000 stanovnika manje 2051. godine. Znači, tu je alarm ono u crvenom do boli, što bi se reklo. Moramo nešto činiti. S druge strane, budući da je stanovništvo sve starije, te je Sisačko-moslavačka županija po starosti stanovništva u samom hrvatskom vrhu, rastu i potrebe za palijativnom skrbi. Raznim programima i projektima se pokušava donekle ublažiti tu posljedicu, pokušava se omogućiti dostojanstvena starost i evo onima koje je to potrebno da imaju tu palijativnu njegu i palijativnu skrb. Reći ću vam što mi činimo ovog trena, pokušavamo na određenim područjima, pa evo i ovdje na području Popovače, pokušavamo oformiti određene institucije, odnosno određene objekte, osposobiti za palijativnu skrb. Trenutno se radi, odnosno pri završetku je projekt upravo obnove objekata na području Popovače, konkretno u Ravniku imamo objekte i radi se projekt upravo za pružanje palijativne skrbi na području Popovače. Slično se pokušava i u Kutini te Petrinji. Tamo već postoji jedan dio palijative unutar naše bolnice dr. Ivo Pedišić, dakle u novoj bolnici, plućnoj bolnici u Petrinji, gdje gotovo jedan odjel, jedan kat upravo služi za palijativnu skrb. To je nešto što ćemo proširiti i iskoristiti za sada gotovo dva kata koje nisu u upotrebi. No za sada Sisačko-moslavačka županija, rekao je župan, nema strategiju palijativne skrbi kao dokument. S druge pak strane, tračak nade. Naime, tijekom prošle godine u županiji su rođene 1343 bebe, a godinu prije bila je rođena 1271. Sve više lokalnih jedinica mnogobrojne investicije nastoje financirati iz drugih izvora financiranja, a ne samo iz vlastitih proračuna. Ništa drugačija situacija nije ni s gradom Popovačom. Gradskog vijećnika Antu Žilića tako su interesirali potencijalni projekti preko jednog nacionalnog programa, preko kojeg je grad Kutina ostvario značajan projekt. Grad Kutina se prijavio na natječaje koji se financiraju iz nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa. Zanima me je li Popovača se prijavila na te, za jedan projekat znam, zanima me je li imate još koji projekat da su prijavljene na te natječaje, jer su to znatna sredstva do visine, ne znam, 70-75%. Nažalost, iz tog programa grad Popovača nije još za sad povukao sredstva. Zbog čega ne znam ni sam, jer jednostavno projekte koje smo nominirali
Prije svega smatram da su također, kao što je grad Kutina namjerao pješačku stazu, da je ovaj kružni tok, ako ništa drugo, onda još zahtjevniji što se tiče sigurnosti u prometu, a znamo da iz tog fonda se financiraju prije svega kritične točke prometnica, znači tamo gdje je sigurnost prometa ugrožena. Gradonačelnik Mišković vjeruje kako će dva njihova projekta na kraju uspjeti dobiti zeleno svjetlo za sufinanciranje preko nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa. Grad Popovača uz kružni tok koji smatramo da je zaista jedan važan i bitan. Imamo u planu da za iduću godinu nominiramo pješačku stazu u županijsku cestu 3124, znači od Volodera prema Kutini, a budući da je sa prostora grada Kutine prema Popovači ta pješačka staza prošla, ne vidim razloga, znači ako su kriteriji za cestu ti, ne vidim razloga da i ta pješačka staza u idućoj godini ne bude kao takva nominirana. Popovača za investiciju te pješačke staze već priprema svu potrebnu dokumentaciju, kako to ne bi bio argument da se projekt ne može sufinancirati iz Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa. Poznati su ovogodišnji dobitnici javnih priznanja općine Velika Ludina, koja će biti dodijeljena za dan općine, koji se od 2012. proslavlja 1. rujna. Prema odluci Općinskog vijeća Velike Ludine, godišnja nagrada općine u obliku povelje ove će godine biti dodijeljena nogometnom klubu Sokol, i to za doprinos u razvoju sporta proteklih 80 godina. Ove godine općina Velika Ludina dodijelit će i priznanja. Njih će primiti DVD Kompator, Udruga Pčela Lipa, Stevo Kovač te Dijana Kondres. Iz općine Lekenik obavještavaju građane iz područja općine da zahtjeve za priključenje građevina na sustav javne vodoopskrbe i odvodnje mogu dostavljati na adresu Privrede d.o.o. Petrinja, Gundulićeva 14, Petrinja. Zahtjevi se mogu predati i u Lekeniku na adresi Zagrebačka 40, svaki petak od 8 do 10 sati. Obrazac zahtjeva za priključenje građevina na sustav javne vodoopskrbe i odvodnje građani mogu preuzeti na web stranici općine Lekenik. Na području grada Kutine posljednjih je godina puno napravljeno u poboljšanju standarda za djecu što se tiče dječjih igrališta, na kojima oni provode dosta vlastitog vremena. No unatoč tome, to još uvijek nije dovoljno, smatraju pojedini kutinski vijećnici, prije svega kada se gleda opremljenost same Kutine dječjim igralištima s drugim gradskim naseljima. U gradu Kutini imamo već, možemo reći, i zadovoljavajuću situaciju, ali u mjesnim odborima nam ta situacija baš i nije dobra. Zanima me, u većim mjesnim odborima, evo Repušnica, Kutinska Slatina, planirate li ulagati u sprave za igru djece? Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić ističe da u mjesnim odborima postoje odgovorne osobe koje usmjeravaju na prioritete u naseljima. Ako predsjednik mjesnog odbora kaže da treba tamo, da mu je prioritet dječje igralište, onda mi pristupimo jasno da osiguramo sredstva za obnovu tog dječjeg igrališta. Ako kaže da mu je prioritet obnova krovišta na društvenom domu, onda ulažemo u krovište u društvenom domu. Gradonačelnik Babić dodao je da će pročelnici provjeriti kakvo je stanje s dječjim igralištima u svim naseljima na području grada, te gdje su ona prioritet. To ćemo staviti u plan ulaganja za kraj ove godine i sigurno i za sljedeću godinu. Gradonačelnik Babić rekao je kako će se što prije ići u obnovu dječjeg igrališta unutar Centra 1, te da se treba nešto napraviti i sa dječjim igralištem između Centra 1 i Centra 2. U lošem stanju je igralište između Centra 1 i Centra 2. O tome bi uopće trebalo razmisliti da li tamo da i ostane, jer tamo nam je često pod vodom. Onaj dio jednostavno nema odvodnje, znači tamo se voda zadržava i to igralište u tim okolnostima vrlo brzo propadne. Babić je rekao da je vrlo pohvalna izgradnja igrališta na novom Kutinskom trgu, dodajući da je tamo jedini problem što nema dovoljno hlada. Stoga će se u skoro vrijeme trebati osmisliti rješenje, bilo sadnjom novog drveća ili na neki drugi način.